Poštovani potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Državna matura je najviši oblik vanjskog vrednovanja sekundarnog obrazovanja. Još više od toga, državna matura je ujedno i ključ upisa mladih ljudi, maturanata, na željene fakultete i studije. U tom smislu, odgovornost onih koji sudjeluju u pripremi, provođenju i nadzoru državne mature ne može biti veća. U tom istom smislu, iz istog razloga, državna matura mora ostati besprijekorno čista, apsolutno pravedna i pod svaku cijenu mora omogućiti svima jednake šanse. Dopustimo li korupciji ili bilo kojem obliku koruptivnog ponašanja da uđe u sistem, ne samo da smo nekome dopustili da se domogne nečeg što mu ne pripada, nego smo dopustili da to bude učinjeno na štetu kolegica i kolega, vršnjaka, učenika kojima su time neka životna vrata možda ostala zatvorena. I još više od toga, time smo zapravo takvim načinom obezvrijedili samu ideju učenja i znanja, time urušavamo same temelje obrazovnog sustava. Postoji međutim vrlo osnovana sumnja da se prošle jeseni dogodilo upravo to. Interveniralo se, po mnogo čemu sudeći koruptivno, u bodovanje učeničkih radova. 13 učenika je od Povjerenstva za praćenje provedbe državne mature kao drugostupanjskog tijela dobilo dodatne bodove za nedvojbeno netočne odgovore. Tobože zbog proceduralnih grešaka pri prvostupanjskom odlučivanju i to u komunikaciji. Ravnateljica Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja Ivana Katović i još dvije članice povjerenstva, koje dolaze također iz Nacionalnog centra, uvjerili su ostatak povjerenstva u potrebu ovog neutemeljenog dodavanja bodova. Upravo zbog tog događaja dva člana Upravnog vijeća Nacionalnog centra, Ninoslav Čukanec-Šmit, Tihomir Tomčić, dali su ostavke na svoje članstvo u tom i onako krnjem tijelu. Upravo zbog tog istog razloga, ali čini se i sasvim drugačije pozicije, jedan član Upravnog vijeća Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja ne odaziva se na sjednice i time svjesno ruši kvorum. Jasno je da je za ovaj slučaj i za nastalu krizu prvenstvenu odgovornost snosi ravnateljica Ivana Katović, jednako tako i Povjerenstvo za praćenje provedbe državne mature. Međutim, odgovornost nosi i ministar Fuchs, kao i Vlada Republike Hrvatske. Jer upravo ministar i Vlada imenuju spomenuto povjerenstvo i upravno vijeće Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje. Već i do sada institucije državne mature načinjene golema šteta, jer je narušeno povjerenje i u proces i u ljude. I upravo zbog mature, zbog njezine vrijednosti u kompletnom sustavu, zbog očuvanja njezine vjerodostojnosti, nužno je hitno i energično reagirati. Zbog toga tražimo da ravnateljica Katović podnese ostavku, odnosno stavi svoj mandat na raspolaganje odmah. Od ministra tražimo da provede upravni nadzor i utvrdi je li u ovim događanjima bilo ičak protupropisnog, a osobito je li bilo koruptivnog ponašanja. Od ministra također tražimo da oni Vlada, zapravo, jer to je u njihovoj nadležnosti, razriješe dosadašnje članove povjerenstva za praćenje provedbe državne mature, jednako kao i Upravnog vijeća Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja, te da imenuju nove članove. Da ništa manje od toga ne možemo pristati, jer ništa manje od toga problem ne može riješiti. A ne učini li se tako, svoj dio odgovornosti, ali sad ne više samo objektivne,
nego svoj dio direktne odgovornosti u cijeloj ovoj priči snosit će i ministar Fuchs. Hvala vam lijepo.